Može. I na mukama je bio naš svjetski poznati slikar Charles Bilić koji je pokušao svu ovu ljepotu prebaciti na svoja platna. Ajmo sada s velikim pljeskom i poštovanjem pozdravimo sve večerašnje cijenjene izvođače. Dragi prijatelji, bio je ovo koncert u čast hrvatske glazbe. Bio ovo divan susret s vama. Hvala vam od srca. Dakle, humanitarni koncert za KBC Split, za obnovu Zavoda za urologiju. I ne zaboravimo, i kroz glazbu čuvamo svoju domovinu. Hvala vam. Pjesma putuje tisuću generacija, možda se već stala. Cijeli svijet je sada za nama. Moram doći, tu je moj dom. Novi dan se budi kao sreća osvaja. Ti si tu za nama. Snagu zlatog žita, ima oči boje mora, moja zemlja Hrvatska.